Bok. Ja sam Brmi, poštovanje. Bok Tomislav. Vidim da se moliš ili imaš nekakav svoj ritual. Što je se to dogodilo, ako bi mi htio reći? Pa molim se Bogu, bravo. Ovdje, na sred ceste. A ne prepoznajem tu ovaj... Mislim da si kršćan u svakom slučaju. Hoćeš mi nešto reći o tome što se sad ovdje događalo? Ako nije previše tajna. Pa iskreno ne znam od kud bih počeo. Prvo bih savjetovao svima koji žele spasiti, to jest koji ne žele ići u pakao, ako vjeruju u Boga, ako vjeruju u Isusa Krista, ako vjeruju da postoji dobro i zlo, ako vjeruju da postoji đavao, neka se svim srcem, svom dušom, svim umom svojim obrate Bogu Ocu Jahvi, presvetom jedinorođenome Sinu Isusu Kristu Božjemu i presvetoj Mariji Bogorodici. Neka počnu molit Boga, neka čitaju Sveto pismo, Bibliju, neka počnu postit i molit za svoje neprijatelje. Ime Oca, Sina i Duha Svetog, amen. Hvala te Bože u vijek vjekova. Hvala ti. Svako dobro želim. Bog blagoslovi. Hvala, poštovanje.